Volim ovoga fotografirati i dokumentirati sve. Počeo je iz toga ono čisto iz znatiželje, pa sam na kraju shvatio da mi je motiv iz prirode su me od uvijek privlačili i tako sam onda krenuo. Dakle, nabavio sam prvi digitalni fotoaparat 2004. godine i onda sam počeo fotografirati sve i svašta. Znači ono, bilo šta po kući, po dvorištu, po vrtu, po šumi i tako. I nakon toga sam sve bolje i bolje se počeo zanimati za fotografiranje i 2007. sam nabavio prvi ozbiljni fotoaparat, SLR sistem, Sony Alpha, i od tada sam konstantno ulagao u opremu i nadograđivao cijeli sistem i počeo razmišljati o fotografiji, ono, vodio računa o svijetu, o kadrovima i svemu skupa. Znači, onda sam počeo stavljati fotografije na različite portale fotografske, pa ono, diskutirali smo na forumima, na sastancima i dobivao sam ono dosta lijepe geste i pohvale. Međutim, htio sam provjeriti gdje u stvari, koliko u stvari te fotografije vrijede, znači od stručnih žirija. Početkom 2012. slati na različite fotografske natječaje. Prvu nagradu osvojio sam kad sam poslao na ovaj međunarodni salon fotografije u Srbiji. To je bilo početkom 2012. godine i za fotografiju crno-bijelu portret sam dobio PSA zlatnu medalju. I tada je ono počelo sa redovitim slanjem na te međunarodne natječaje i svako malo bih dobio neku pohvalu ili medalju. I ono, baš mi je super krenulo. Tako da sam kraj iste godine poslao svoju tu najpoznatiju makrofotografiju Natural Abstract i tamo sam dobio prvo mjesto u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. I oni su, osim izdašne novčane nagrade, financirali i putovanje i boravak na 5 dana, što je bilo jako interesantno i lijepo. Daljnjim slanjem i dosta velikim uspjehom čak sam došao i do iduće razine, došao sam do Excellence FIAP i evo, trenutno to zvanje ima 13 Hrvata. A ove sam godine čak, evo sad će kroz nekoliko dana FIAP bronca biti, i to trenutno u Hrvatskoj drži samo 4 ljudi. Najveći uspjeh ostvarila je ova fotografija, Natural Abstract, nastala je 2011. godine na jezercu u športsko-ribolovnom društvu Linjak u Palovcu. Nastala je za vrućeg ljetnog dana. Bio je baš ono vruć dan, oko 30 i nešto stupnjeva, i morao sam ući u vodu kad sam ugledao te 4 para vretenca kako se pare na trskavi lopača, i to je sve skupa plutalo na površini vode. I onda sam pažljivo morao ući u vodu da bi ne bih uplašio, i onda sam iz jako niskog položaja tik do vode trebao ono raditi fotografije, i nakon eto, nekoliko ukidanja uspio sam dobiti savršenu refleksiju kad je voda bila potpuno mirna. Ta fotografija se zove The Kingfisher, odnosno Vodomar. Prikazuje trenutak kad Vodomar se baci u vodu, odnosno ugrabi ribicu. Bila je definitivno najteže za napraviti, ispucao sam nekoliko tisuća fotografija da bi ovo uspio dobiti u fokusu, i puno sam vremena potrošio da uspijem uhvatiti taj trenutak. Tehnički jako zahtjevna, i jedino kad sam je mogao napraviti bilo je ono idealno sunčano vrijeme sa puno svjetla,
И треба сам точно погодити, где че се птица бацити в воду. Апарат сам ставил у подводно кучиште и на дальнински управлять сам со статива из шатора укидал кратке рафале. Rock and roll! Fotografiram najčešće ujutro i uvijek vodim računa da bude dobro svjetlo i isto tako ono predveče. Znači kad je zlatni sat, znači sat vremena nakon izlaska sunca ili prije zalaska. To je najbolje vrijeme za fotografiranje. Uvijek vodim računa kako će biti vrijeme, znači da li ću imati dovoljno svjetla, pa onda isto tako biram koji ću objektiv uzeti, znači da uvijek imam spremne i pune baterije, kartice naravno prazne, ono kako se obući i to. I, a što se tiče samog ovog kadra i ono što očekujem, što planiram znači fotografirati, moram znači voditi računa kakva će mi biti pozadina, otkuda će dolaziti svjetlo i mislim ono, pripremiti se ako fotografiram neku životinju da ponesem hranu za nju i da ju onda privučem i tako čekam satima. I... spreman sam se eto smrzavati nekoliko sati vani po zimi. Ono, čekam, uporan sam i ništa se ne događa, životinje ne dođe. I tako nekoliko dana, možda čak i tjedana. I bitna je u biti čelična volja za to sve. Pa makar ono, nekad se i valja u blatu i u snijegu. Da. Naravno, to mi je jedan od ljepših dijelova svega toga, znači sam proces nastavljanja fotografije. Lijepo mi je boraviti u prirodi, evo, usluškivati cvrkut ptica, gledati izlazak sunca i to je jako lijepo osjećaj. Sharp eye znači oštro oko. Inspiracije su mi vretenca i oni imaju gotovo savršen vid, pa sam se na neki način i poistovjetio s njima.